Dobar dan, danas ćemo govoriti o proporcionalnosti i obrnutoj proporcionalnosti. Uspoređivanje dvije veličine iste vrste, dakle možemo uspoređivati na dva načina, možemo računati za koliko je jedna veća od druge, to je razlika koju naravno nalazimo oduzimanjem, ili izračunavamo koliko puta je jedna veća od druge. To zovemo omjerom i do njega dolazimo dijeljenjem. Na primjer, usporedimo na oba načina duljinu autoceste Zagreb-Rijeka, dugačke 160 km, s duljinom autoceste Zagreb-Karlovac, koja je 40 km. Ako oduzmem 160 minus 40, dobit ću 120, dakle autocesta Zagreb-Rijeka je za 120 km dulja od autoceste Zagreb-Karlovac, ali ukoliko podijelim 160 sa 40, rezultat je 4, što znači da je Zagreb-Rijeka 4 puta dulja od autoceste Zagreb-Karlovac. Sve to jasno, samo posebna, dakle, pažnja u tekstu zadatka, da li vam je zadano da je nešto primjerice za 5 veće ili je 5 puta veće, naravno velika je razlika i na to treba pripaziti. Omjer dviju veličina a i b iste vrste je broj do kojeg dolazimo dijeljenjem tih veličina. Najčešće ga zapisujemo u obliku a naprema b ili u obliku razlomka a kroz b. Dakle, to je jedna te ista stvar zapisana na drugačiji način. Pa s obzirom da je omjer u stvari kvocijent dva broja, mi znamo da razlomke možemo kratiti, to znači da i omjere možemo kratiti. Na primjer, omjer 25 naprema 30 mogu skratiti sa 5 i konstatirati da je to potpuno isto što je 5 naprema 6. Isto tako, omjer mogu onda i proširiti. Ovakav nekakav ružan omjer, ova dva razlomka mi je dosta nejasan kako se u stvari oni odnose. Ako se želim riješiti razlomka, proširujem ih i jednog i drugog sa 21. Kada 2/3 pomnožim sa 21, dobit ću 14. Kada 3/7 pomnožim sa 21, dobit ću 9. I ovo mi je već puno, puno preglednije. Dakle, brojevi se odnose kao 14 naprema 9. Dakle, mi svaki omjer, znači, možemo zapisati kao u cjelobrojnom obliku i to neskrativi. I uvijek to nastojimo napraviti, uvijek na početku zadatka, prije nego što s tim omjerom dalje idemo nešto računati. Primjer 2. Od 250 plastičnih vrećica, 15 ih je slabije kvalitete, to jest neispravno. Koliki je omjer ispravnih vrećica prema svim proizvedenim vrećicama? Dakle, vrlo lagano, samo trebamo paziti što tražimo. Tražimo omjer ispravne vrećice naprema sve vrećice. Ispravnih je očito 235, ako ih je ukupno 250, a 15 ih nije dobrih, naprema sve vrećice 250 i ono što je sad važno, ovaj omjer 235 naprema 250, ako bi ostavili tako rezultat, ne bi vam se priznao. Trebamo skratiti i kad ga lijepo skratimo, vidim sa 5 da je rezultat 47 naprema 50. Ako želimo naći omjer dviju veličina iste vrste koje nisu izražene u istoj jedinici mjerenja, trebamo ih najprije izraziti u istoj jedinici mjerenja. Na primjer, samo da odmah to bude jasno o čem je riječ, u kojem je omjeru nacrtana zemljopisna karta ako 2 cm na karti predstavlja 5 km u prirodi. Dakle, u kojem omjeru je nacrtana? Što tražim? Udaljenost na karti naprema udaljenost u prirodi. Što kaže tekst zadatka? Udaljenost na karti 2 cm kao udaljenost u prirodi 5 km. I sad naravno ovaj omjer centimetri kilometri, s obzirom da je ovdje riječ o istoj vrsti, odnosno duljini, moramo pretvoriti u istu mjernu jedinicu. Kilometre ćemo zapisati kao centimetre i u ovom trenutku centimetri će se skratiti, a kratimo naravno 2.500.000 i evo odgovora na pitanje. Dakle, omjer u kojem je nacrtana zemljopisna karta je 1 naprema 250.000. Da vidimo što je omjer veličina različitih vrsta. Njih, naravno, s obzirom da je reč o različitim vrstama, ne možemo izraziti zajedničkom jedinicom mjerenja, što znači da se jedinice mjerenja neće ni skratiti, one će ostati. Na primjer, u bočici se nalaze 32 tablete vitamina C, njihova je ukupna masa 16 grama, koliki je omjer mase i broja tableta. Znači, što tražim? Masa tablete naprema broj tablete. Što kaže tekst zadatka? Masa 16 grama, broj tableta 32, 16 i 32 mogu skratiti, to je tih 0,5, ali
Gram po tableti ostaje mjerna jedinica, ona se naravno ne krati. Ili primjer 5, vlak je za 6 sati prešao put od 360 km. Koliki je omjer pređenog puta i za to potrebnog vremena? Znači, prijeđeni put naprema proteklo vrijeme, 360 km naprema 6 sati, što je 60 km na sat. Brzina, je li tako? Dobro, da vidimo što je razmjer. Proporcija ili razmjer je jednakost dvaju omjera. Dakle, A naprema B jednako C naprema D, ovakav zapis zovemo razmjer, pri čemu brojevi A, B, C i D nisu nula. E sad, što je važno znati? Dakle, taj razmjer možemo drugačije zapisati i ovako. Kad se riješimo razlomaka, A i D se množe i to je isto što i B puta C, pa onda mi zapamtimo, recimo, da kod razmjera umnožak vanjski, dakle vanjski puta vanjski, to je ovaj AD, je jednak unutarnji puta unutarnji BC. Ili, kad je riječ o razlomku, umnožak unakrsnih članova, dakle unakrsno, AD je isto što i BC. Neki to zovu i kriš-kraš i dakle to mi je vrlo elegantan i brz način da se riješim razlomaka ukoliko sam imala jednakost dva razlomka. Evo odmah mali primjerčić. Izračunaj x tako da vrijedi ovaj razmjer. I mi ćemo to jednostavno tako da ćemo reći vanjski puta vanjski, znači 2 puta 2 minus x je isto što i unutarnji puta unutarnji, dakle 3 puta ova zagradica. Sad je lako, to izmnožimo, posložimo x-iće i odgovaramo na pitanje. Ili drugi primjerčić, evo sa razlomcima. Dakle, razlomak jednak razlomku, množimo kriš-kraš. Ovo puta ovo je kao ovo puta ovo i odmah čim to napišem, više razlomke nemam. Opet sve lijepo izmnožimo i riješimo jednadžbicu do kraja. Dakle, lagano jedno i drugo. Račun diobe. Ako određeni broj želimo podijeliti u nekom omjeru, dakle dijelimo ga, zato se to zove račun diobe, zadane veličine izražavamo preko istog koeficijenta k. Na primjer, ako znam da a i b se odnose kao 2 naprema 3, onda je jako zgodno i a i b izraziti preko neke treće veličine k i reći a je onda 2k, a b je 3k. E sad, koliki je k u zadatku, to će ovisiti o nekoj trećoj informaciji koja mi u zadatku mora biti zadana. Na primjer, Ante i Luka žele podijeliti 45 sličica u omjeru 2 naprema 7. Koliko će sličica dobiti Ante, a koliko Luka? Idemo zapisati što nam je zadano. Dakle, Ante i Luka dijele 45 sličica. Dakle, zbroj sličica je 45. Znam da je A naprema L 2 naprema 7. I sad, ukoliko ovdje A i L izrazim preko tog novog K, dakle, A je ovaj prvi 2K, L je ovaj drugi 7K i to lijepo uvrstim u ovu vezu da im je zbroj 45, lagano izračunavamo koliki je K, a kad znamo K onda znamo i koliki su A i L. Dakle, jako zgodan način za rješavanje zadataka sa omjerima, jer se sve odmah prebaci na jednu nepoznanicu, više nemamo dvije nego samo jednu, a to je K. Proporcionalne veličine. Znači, koliko puta se poveća jedna veličina, toliko puta se poveća druga. Ukoliko to vrijedi, kažemo da su veličine proporcionalne. Primjerice, idete u dućan i što ste više sladoleda kupili, to vam je veći iznos računa. Dakle, kako raste broj sladoleda, tako raste iznos vašeg računa. Isto tako, koliko puta se smanji jedna veličina, toliko puta se smanji druga. I to su veličine koje zovemo proporcionalne. Ajmo tu probati neki primjer smisliti. Dakle, što manje zadataka riješite, to ćete manje matematike naučiti. Evo, baš mi je zgodan primjer, sviđa mi se. Primjer 8. Ako Ante 28 sladoleda plati 70 kuna, koliko će kuna platiti 16 sladoleda? E sad, ovo je klasika od malog zadačića, kako smo to radili u školi, pa vjerojatno ste radili ovako, da količinu sladoleda i Antin trošak u kunama zapišemo nekako pregledno. Dakle, 28 sladoleda je 70 kuna, 16 sladoleda je ne znam koliko kuna, stavimo x. I sad, ono što je ovdje najbitnije, to je stavljanje tih strelica, odnosno dolaženje do zaključka u kako se odnose ove dvije veličine koje promatramo.
Dakle, što je veći trošak u kunama, da li sam kupila više sladoleda, odnosno da li je Ante kupio više sladoleda ili manje. Dakle, više kuna, više sladoleda, ove dvije strelice su jednako okrenute. Kad smo stavili strelice, pišemo razmjer. Od dna strelice prema gore, znači x naprema 70 je potpuno isto što i 16 naprema 28. Kad smo lijepo zapisali taj omjer, vanjski puta vanjski, unutarnji puta unutarnji, i za čas dolazimo do odgovora na pitanje, Ante će 16 sladoleda platiti 40 kuna. Obrnuto proporcionalne veličine, koliko se puta poveća jedna veličina, toliko se puta smanji druga. Ili obratno, koliko puta se smanji jedna, toliko se puta poveća druga. Ajmo nekakav primjerčić na brzinu, znači što sam više sladoleda kupila, toliko to mi se više smanjio iznos kuna u mom novčaniku. Evo ga, dakle, što više sladoleda kupim, manje kuna mi ostaje u novčaniku i jasno je da su to obrnuto proporcionalne veličine. Idemo na primjer, ako bi 15 radnika iskopalo temelje neke kuće za 8 sati, za koliko bi vremena to učinilo 10 radnika? Dakle, opet slična mala tablica, broj radnika, vrijeme kopanja u satima. Ako je 15 radnika 8 sati, ako je 10 radnika ne znam koliko sati, ali ono što je sad ovdje bitno, da to je što imam više sati na raspolaganju za neki posao, to mi treba manje radnika. Ove dvije veličine su obrnuto proporcionalne i zato smo ovako stavili strelice. Sad pišemo razmjer, x naprema 8 jednako, znači od dna strelice prema vrhu, 15 prema 10. I sad opet vanjski, vanjski, unutarnji, unutarnji i vrlo brzo dolazimo do odgovora na pitanje da bi im trebalo 12 sati. E sad nešto zanimljiviji zadačić na tu temu koji kaže ovako: 42 radnika mogu podići nasip za 25 dana. Nakon 5 dana rada s posla je izostalo 7 radnika, za koliko će dana nasip biti podignut? Dakle, ovo su zgodni zadačići gdje se je nešto u međuvremenu dogodilo. Evo, ovdje se dogodilo to da nakon 5 dana mi imamo 7 radnika manje, moramo sada izračunati koliko dana im treba za završiti posao. Mi ćemo opet napraviti onakvu malu tablicu preglednu, ali je jako važno znati da ćemo tu sad tablicu pisati kako ona izgleda nakon 5 dana. Dakle, nakon 5 dana ja imam, znači da se ništa nije dogodilo, ja bi imala 42 radnika i njima bi za završiti posao trebalo 20 dana. Je li tako? Jer 5 dana prošlo, a sve skupa im treba 25. No, međutim, ja imam 7 radnika manje, to je 35 i zanima me koliko njima dana treba. Dakle, što je važno u ovoj tablici? Da ovdje ne stavite 42, 25, nego 42, 20. Jer ja radim tablicu kako izgleda nakon što je 5 dana već prošlo. Ok, kad smo stavili ovo tablicu, jasno je da su ovo obrnuto proporcionalne veličine, više dana, treba mi manje radnika i sad je to gotovo. Napišemo razmjer, izračunamo x-ić i samo još jedno obavezno na kraju pročitamo pitanje: za koliko će dana nasip biti podignut? Dakle, ja sam dobila dx 24, ali ne zaboravimo da je 5 dana već prošlo. Znači, 5 plus 24, odgovor na pitanje bi bio 29 dana. Evo, ovo su ovi malo zgodni zadačići sa proporcionalnošću, odnosno obrnutom proporcionalnošću, gdje se nešto u međuvremenu dogodilo, a onda je jako važno znati da tu tablicu malu koju mi radimo kako ona izgleda u tom trenutku kad je došlo do neke promjene. Dakle, u trenutku kad je došlo do neke promjene, prvi redak da se nije ništa dogodilo izgledalo bi ovako, no međutim dogodilo se pa sad izgleda ovako i dalje je lagano. I to je to, danas nemamo puno toga, ja vas pozdravljam, nastavit ćemo idući put dalje sa problemima prvog stupnja.